uvođenje sekcije društvenih igara. Van nastavne aktivnosti u našoj školi, kao i u ostalim školama naše županije, okupljaju učenike koji uglavnom imaju bolji uspjeh u školi, te se ističu u učenju i uspjehu. Van nastavne aktivnosti koje se organiziraju u školi imaju izuzetan značaj za ostvarivanje njene odgojno-obrazovne funkcije. A za veliki broj djece, škola je često jedino mjesto u zajednici u kojem mogu provoditi svoje slobodno vrijeme. Stoga, van nastavne aktivnosti trebaju biti dostupne svakom djetetu i prilagođene njihovim potrebama i interesima. Jedan od važnih ciljeva van nastavnih aktivnosti je i razvoj društvene odgovornosti kod djece, empatije i međusobnog uvažavanja. Izučavajući ovaj dio, uočili smo da većina prosječnih i ispod prosječnih učenika nije uključena u ovakav vid provođenja slobodnog vremena. Također smo uočili i to da učenici nižih razreda sudjeluju na van nastavnim aktivnostima koje nisu ili su rijetko natjecateljskog karaktera, dok su takve aktivnosti predviđene i uključuju učenike viših razreda. Slobodno vrijeme predstavlja neizostavan segment ljudskog života. Formiranje grupe vršnjaka ima više funkcija, a najbitnije je da omogućava razvoj i širenje novih vidika, uvažavanje novih vrijednosti, kao i sticanje i definiranje socijalnog mjesta u društvenoj zajednici, što je jako važno za socijalizaciju svakog pojedinca. Najčešće zastupljene sekcije mogle bi se svrstati u sljedeće kategorije: umjetničke, mediji, prirodne nauke, tehnologija i sportske. Slaba motiviranost učenika za sudjelovanje mogla bi biti posljedica nedostatka inovacija u dijelu van nastavnih aktivnosti. Anketiranjem učenika doznali smo koji su njihovi željeni ishodi sudjelovanja u istim. U većini slučajeva to su bili više druženja i igre, mogućnost prezentiranja urađenog, razvijanje timskog duha i suradnje, sudjelovanje učenika iz različitih razreda. Dok su nešto manjem broju to bili bolji uspjeh u školi, ocjene i postignuća. Ako sekcije tretiramo kao ekskluzivne klubove učenika i nastavnika koji tamo nešto rade i povremeno nam to pokažu, najčešće samo na priredbama povodom značajnih datuma zarobili smo veliki potencijal. Ako želimo osloboditi sve potencijale, tema mora biti bliska svima. I upravo iz ovih razloga odlučili smo za pokretanje van nastavne aktivnosti društvenih igara, igranje. Ja sam Valentina Grgić. Alternativne mjere javne politike. Zakon o osnovnom školstvu. Članak 6. Potrebe i interesi društva u osnovnom školstvu utvrđuju pedagoškim standardom. Odluku o pedagoškom standardu donosi Vlada Županije Posavske. Pedagoškim standardima i normativima utvrđuje se izvan nastavne aktivnosti, vrijeme za školske, nastavne i izvan nastavne aktivnosti, normative u uvjetima rada, broj učenika u razredu i obrazovnoj skupini u nastavnim i izvan nastavnim aktivnostima. Članak 7. predviđa sredstva za ostvarivanje javnih potreba i interesa društva utvrđenim člankom 6. ovog zakona, koja se ostvaruju proračunom županije i proračunima općina. U članku 19. stoji da nastavne planove i programe donosi ministar na prijedlog Zavoda za školstvo sukladno zajedničkoj jezgri nastavnih planova i programa. Nastavnim planom su između ostalog određene izvan nastavne aktivnosti. Prenosti. Postojanje zakonske regulative omogućava uvođenje nove van nastavne aktivnosti. Teoretski obezbeđuje sredstva potrebna za njezino provođenje. Nedostaci. Kreiranje univerzalnog plana rada sekcije, financiranje nabavka igara. Pobornici ove mjere javne politike su učenici, učitelji i nastavnici koji su za uvođenje ove aktivnosti na nivou škola, a oponenti bi bili financijeri. Naše mjere. Društvene igre su se promijenile, evoluirale, postale bolje, odlične. Više nisu kao one na koje smo svi navikli. Čovječe ne ljuti se, Monopoly, Cluedo, Rizik, Uno ili Jumbo.
Danas djeca, mladi i odrasli u svijetu za svojim stolovima uredno otvaraju kutije novih igara. Igara kao što su Catan, Carcassonne, Ticket to Ride, Dixit, Alias i mnogih drugih koje spadaju u moderni svijet. Kod nas se za ove igre još uvijek premalo zna i premalo se igraju. Zato smo došli na ideju da se formira sekcija igre, koja je cilj upoznavanje svih učenika o ovim fantastičnim društvenim igrama. Sekcija igranje, osim promocije igranja modernih društvenih igara, ima i posebnu sekciju za strateške igre s minijaturama. Ova sekcija se osim igranja bavi tehničkom kulturom, pri sklapanju i bojanju minijatura, te izradi raznih terena i maketa koje su potrebne za ovaj tip igara. Danas se u svijetu stalno razvija veliki broj raznih modernih društvenih igara koje možemo podijeliti u sljedeće kategorije. Igre strategije i taktike, asocijativne igre, igre brzine i spretnosti. Prednosti naše mjere su da sve moderne društvene igre pozitivno utječu na niz faktora i kod svih igrača razvijaju niz različitih vještina kao što su logičko razmišljanje, brzinu i spretnost, međusobno komuniciranje, natjecateljski duh, socijalizaciju, nose u sebi jak edukativni karakter. Pored svega navedenog, istražili smo i predstavili našem rukovodstvu i povezanost modernih društvenih igara sa predmetima iz nastavnog plana i programa. Naime, postoji niz igara koje svojim sadržajem prate sadržaje iz biologije, povijesti, kemije i sl. Neko od njih su Timeline Inventions, Photosynthesis, Fauna, Compounded. Istražili smo primjer igre Timeline Inventions u kojoj se učenik podijeli na nekoliko grupa i zajedno pokušavaju odrediti što je bilo prije čega, zašto je bitan događaj i sl. Voditelj može izabrati 10 međusobno povezanih karata i pokrenuti raspravu kako je prvo moralo doći do otkrića izuma A, pa tek onda B i dalje. Uključivanje učenika svih dobnih skupina, mogućnost organiziranja turnira i natjecanja, veća motiviranost za učešće. Nedostaci ove naše mjere su nedostatak financijskih sredstava za nabavku igara i potreba za dodatnim prevođenjem i prilagođavanjem za naše govorno područje. Preduvjeti za kvalitetu izvan nastavnih aktivnosti u školi su potpora školske uprave učitelju voditelju izvan nastavnih aktivnosti, samostalnost učitelja u izboru programa, uključenost učenika u izvan nastavne aktivnosti te stručno usavršavanje učitelja za taj oblik odgojno-obrazovne djelatnosti. Od učitelja voditelja očekuje se definiranje ciljeva, metoda, socijalnih oblika rada te umijeća u izboru materijalnih sredstava potrebnih za izvođenje određenog programa izvan nastavne aktivnosti. Mi kao učenici želimo u tome pomoći i sudjelovati. Izvan nastavne aktivnosti trebaju poticati iskustveno učenje, doživljaj vlastite vrijednosti i unutarnju motiviranost. Preopterećenost školskim programima i zahtjevima okoline s jedne strane, te sve veća ponuda mogućnosti bijega od realnosti s druge strane, dovode od neprimjerenih načina zadovoljavanja slobodnog vremena koje bi trebalo biti predviđeno za rad na osobnom rastu i razvoju, aktivnoj relaksaciji i kreiranju vlastitog pozitivnog životnog stila. Tako, umjesto ponude aktivnosti za koje su učenici zainteresirani i motivirani, škole nude one aktivnosti za koje imaju uvjeta i resurse. Sekcija Civitas osnovne škole Ruđera Boškovića razgovarala je sa ravnateljem Matom Vincetićem o pokretanju sekcije te je predloženo da se uradi pilot provođenje na nivou škole. Ukoliko se ostvare svi ishodi navedeni u prethodnim koracima, ići će se sa prijedlogom o uvođenju van nastavne aktivnosti i opremanju za istu.
Djelovanje najprije ide u smjeru nabavke potrebnih igara za početak rada, te je planirano da se razmjenom i donacijom korištenih društvenih igara učini prvi korak ka ostvarenju cilja.